Berislave, dobrodošli u Pop Rock HR. Hvala, dobro vas našao. Prvi put kod nas. Prvi put, nadam se ne izađe. Spojili. Ne, neće biti. I imamo jako lijep povod zapravo što smo se našli. Cantus Ensemble obilježava 20 godina postojanja, nije mala stvar. Jel se čini brzo to, jel vam još zvuči nestvarno ta brojka? Kao vrijeme, ono što bi se reklo, prolazak vremena prebrzo. Sigurno. 20 godina, zato jer smo, kako je rastao ansambl i prešli svoju punoljetnost, tako smo mi i ustarili s njim. Pogotovo, ajmo kazati, mi koji smo počeli s njim. A u ansamblu od nas 17, koliko nas ima u punom sastavu, pa jedno 10-12 ljudi je zaista krenulo od početka, od prije 20 godina. Dakle, bili su izdržljivi, hrabri, neumorni, tvrdoglavi, entuzijasti, nije ih zanimala lova. Imam samo najbolje riječi za njih sve. Jeste zamišljali kad ste počinjali sa ansamblom kao da će to toliko trajati, biti tako i uspješno na kraju krajeva? Prvo, moram priznati da nam je glavni zadatak bio da preživimo. Apsolutno. Zato jer su iskustva bijenalska, prije svega, a sa kolegom Milom Josipovićem i sa našom Sandom Vojković sam vodio bijenale od negdje 87. 89. Tako je, 89. te sve do 2011. Znači 14 godina. 7 festivala smo napravili i skužili smo da praktički u toj situaciji svaki puta iznova angažiramo naše najbolje glazbenike za nešto što se zove festivalski ansambl. I onda rekao Ivi i Sandi, idemo napraviti ansambl. Mislim da je došlo vrijeme, da imamo snage, imamo mlade ljude, srednju generaciju koja hoće to svirati, koje to zanima. Infrastrukturu imamo, HDS je stao iza toga zbilja od početka i mi smo krenuli to. Ali najvažnije je bilo, da tako kažem, krenuti onim kolosijekom koji je kontinuitet. I na kraju kraja uspjelo, to je ono ključno. Dakle, preživjeli smo, kad smo imali 15 godina života, onda smo izdali jedan CD box trostruki i ponosni smo na njega, samo sa živim snimkama. I mislim da su to jako dobre snimke koje pokazuju kako ansambl funkcionira uživo, u kontaktu, što bi se reklo. I nazvali smo ga Cantus Lives, Cantus živi. To je bilo ključno. I sad obilježavate zapravo ovih 20 godina koncertima. Jedan je već iza nas, još i slijede. Pa evo, što ljudi mogu očekivati na tim koncertima? Čitava sezona je u znaku jubileja. Dakle, i jedne važne rođendanske, ja bih rekao, proslave, 75 godišnjice utemeljenja našega društva, Hrvatskog društva skladatelja, 60 godina bijenala je 2021. godine, otkad je Milko Kelemen došao na tu fantastičnu ideju i uspio napraviti taj festival koji je također, ono što bih rekao, preživio. 100 godina će biti Muzičke akademije u Zagrebu i 20 godina ansambla, dakle Cantusa. Dakle, zaista jedan skup. Poklopilo se svašta u toj 21. godini. I mi smo onda, da tako kažem, i u dogovoru s našim šefovima, ili da tako kažem s našim društvom, ali moram priznati malo i prisiljeni od ovog što nam se događa oko nas, od ove pandemije. Pokušali smo složiti malo skromniji program što se tiče financijskih sredstava, jer svi smo svjesni da u ovom trenutku patimo, najviše zapravo pati i naša branša. Tako da smo napravili jedan program koji se temelji na hrvatskoj glazbi, suvremenoj. To znači, idemo i u baštinu, vraćamo se i na početak 20. stoljeća, ali istodobno, evo ga, u tih 75 godina Hrvatskog društva skladatelja, ove godine ćemo imati 4 praizvedbe najmlađe generacije hrvatskih skladatelja koji su još studenti. To je ključno. Na prošlom koncertu kojeg je dirigirao maestro Skender, kojim smo otvorili sezonu, je u Hrvatskom glazbenom zavodu bila praizvedena skladba Josipa Prajza. On je sada student 4. godine u klasi profesora Srećka Bradića na Muzičkoj akademiji. Sad ćemo na koncertu, evo koji slijedi, 23.11. također u Hrvatskom glazbenom zavodu praizvesti skladbu Šimuna Matišića. On je student kod naše kolege profesora Mladena Tarbuka. I onda slijede u proljeće, gdje bi trebali svirati u Schönberg centru, za kojeg nas veže 15 godina suradnje. Trebali bi svirati autore koji su vezani uz Bečki krug, znači Schönberg, Webernberg i naše autore, između ostalog i mladoga Krešimira Klarića. I na bijenalu će biti praizvedba Helene Skljarov,
mlade skladateljice koja je diplomirala eto nedavno u mojoj klasi, ali je bila godinu i pol dana na Erasmusu u Francuskoj u Lyonu kod izvrsnog skladatelja argentinskog Martin Matalona, pa smo tako zapravo na daljinu, malo je on radio s njom, malo ja, taj diplomski je zajednički, ona će imati čast i priliku na Bijenalu, Maestro Skender će dirigirati, imati koncert, odnosno dijelo, praizvedbu novog komada.